Ne morate imati strah u vašem životu da je prekasno za vas, da ste previše pogriješili, da nema nade za vas. Ne morate živjeti u strahu jer je Bog otkupitelj. On vas je otkupio krvlju Krista i sve u našem životu može biti otkupljeno nazad, sređeno i pretvoreno u dobro. Tvoje ćete zloća kazniti i ispraviti. Tvoje ćete otpadništvo prekoriti. Spoznaj dakle i uvidi da je zlo i gorko. Prvo, što je ostavio Gospodina Boga, drugo, što si ravnodušan prema meni i treće, što nema mojeg straha u tebi, kaže Gospod nad vojskama. Prvo, ljudi su napustili Boga, drugo, oni nisu zainteresirani i treće, gdje je strah Gospodnji u našoj zajednici danas? I znate, ja to ne govorim vama. Ako trebate ovo, onda uzmite, ali ako ne trebate, govorim općenito o cijelom svijetu i posebice tijelu Kristovo. Gdje je strah Božji? Ljudi ne razmišljaju o tome što na televiziji zbijaju šale o Bogu i ismijavaju Boga. I sjećam se dana kad čak i nevjernici nisu usudili se činiti tako nešto. Biblija kaže da je strah Gospodnji početak istinskog znanja i mudrosti. Mi ne trebamo se bojati Boga, ali moramo imati strah, poštovanje i cijeniti što je Bog. I mi što smo ništa bez njega. I ako ne stavimo ga na prvo mjesto, nećemo dobro proći u životu. Amen. Dobra propovjed, Joyce. Hvala, nastavit ću. Dobro, broj 2. Jedna od stvari koje sam morala naučiti i počela je dolaziti jako rano u mom životu, jer mislim da ne možete napredovati bez da naučite kako biti iskren prema sebi o sebi. Au. Ivan 8, 31, 32. Ako ostanete u moje riječi, onda ste uistinu moji učenici i upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Sada, ne radi se samo o tome što čujemo istinu koja nas oslobodi. Radi se o primjenjivanju istine koju čujemo. I ne znam koliko ste svjesni toga ili niste, ali ljudi su toliko prevareni. Nevjerojatno je koliko stvari ljudi vjeruju, a koje uopće nisu istina. Ali tužna stvar je da ako vjerujete u to, onda je to za vas istina. Jedan primjer, možda ste pogriješili u životu i Sotona vas je zavarao na razmišljanje da ćete uvijek imati loš život. Laž. To je laž. Jer Bog kaže da će On uzeti čak i dijelove našeg života i učiniti nešto zadivljujuće s njima. Bog čak iskoristi našu bol. Bog će uzeti i našu bol, iskoristiti je ako je predamo. Ne postoji ništa što Bog ne može otkupiti. Bog može, On je otkupitelj i On može otkupiti bilo što. Zato nitko od vas večeras ovdje ili oni koji gledaju preko televizije ne morate imati strah u vašem životu da je prekasno za vas, da ste previše pogriješili, da nema nade za vas. Ne morate živjeti u strahu jer je Bog otkupitelj. On nas je otkupio Kristovom krvlju i sve u našem životu može biti otkupljeno, sređeno i pretvoreno u nešto dobro. Jeste li čuli to? Bog može uzeti najgoru stvar koju možete zamisliti i nekako, drugim riječima, On baci nekoliko svojih sastojaka i pretvori u čudo. A sve što trebate učiniti je predati njemu. Samo mu to predajte. Evo Bože, napravila sam ovaj ogroman nered i žao mi je, ne mogu ništa učiniti u vezi toga, samo ti predam. I on neće to baciti natrag vama, on će uzeti i pokazati sebe Bogom u vašem životu. Moramo biti oslobođeni od prevare. Sotona je veliki prevarant.
Mi imamo slijepe točke u našem životu, kao što imate slijepu točku na ogledalima u vašem autu, vašim retrovizorima i zato imate više od jednog ogledala. Imate ovo, imate ono, imate vamo ogledalo, jer postoje slijepe točke. Morate gledati na sve strane. I moramo otići ka Bogu i reći, Bože, moram naučiti kako biti iskrena sa sobom o sebi. To je strašljiva misao. To nije istina o nekome drugome koja će me osloboditi, to je istina o meni samoj koja će me osloboditi. I nije nam problem čuti istinu o nekom drugom. Sigurna sam da ste već pomislili na cijelu listu ljudi za koje bi voljeli da su ovdje ovaj vikend. Čovječe, da se taj i taj nisu povukli, ovo je baš ono što su trebali. I znate, razmišljate o 4 ljudi koje možete pozvati i dovesti ovdje sutra. Amen. Pa svejedno ih dovedite, to je dobro. Ali poenta je u tome da sam ja ovdje i vi ste ovdje i Bog ima nešto da kaže nama. Stvarno vas ohrabrujem da naučite biti iskreni sami sa sobom o sebi. Dobro je da znamo svoje jake točke, ali također trebamo biti dobro upoznati sa svojim slabostima, ne pod osudom, ne radi se o osudi. Radi se o iskrenosti i da iznesete stvari na otvoreno, jer Sotona ima vlast na stvarima koje su skrivene u mraku. Kada iznesemo stvari na svjetlo, one izgube svoju silu. Amen. Ne morate držati stvari skrivene u tami gdje ih Sotona koristi da vas muči. Možete li ih iznijeti na otvoreno? Donesi ih na svjetlo, otkri ih Bogu. On je onako sve znao o njima i recite, Bože, ja posjedujem ovo, preuzmi odgovornost za to i želim biti oslobođena. Jeremija 17:9. Pogledamo ove stihove. Srce je prijevarno više od svega i neizmjerno je izopačeno i iskvareno i podlo. Tko ga može znati, opažati, razumjeti, biti upoznat sa vlastitim srcem i umom? Drugim riječima, svi mi, uključujući i mene, imamo ideje o sebi koje su ponekad uzvišene. I naći ću neko ko se slaže sa mnom i propovijedati im. Uzmimo to ovako. Pomislite li povremeno da mislim kako znate malo više nego što zapravo znate? Znate li što sam ja odlučila? Niko ništa ne zna dok ne navrši barem 40. Slušajte. Sačekajte prije nego što svi vi mladi ljudi nabacite nešto. Slušajte. I onda kad napunite 40, tu je prvi znak da učite nešto, jer kad napunite 40 počnete misliti, nemam pojma o ničemu. I to vam je prvi znak inteligencije kada možete reći, znaš šta, ja stvarno ništa ne znam. Ja sam samo izgubljeni nered bez Boga. I to vam je prvi znak da postoji malkoc inteligentnog života u vama, gdje možda imamo poučnog duha i Boga koji nas može naučiti nešto. Dave i ja još uvijek se smijemo. Ima jedna kuća na autoputu u našem gradu i kada naš sin je imao 3 godine, onaj koji sada vodi svu našu službu u državi, i vozili smo se kraj te kuće i tada su je gradili, Dave i ja smo komentirali, predugo im treba da sagrade tu kuću. On je bio 3 godine, rekao ja ću sagraditi kuću 3 dana. I rekli smo, ne možeš sagraditi kuću u 3? Da, mogu sagraditi 3 dana. To pokazuje kakvi su ljudi. Mi jednostavno ne razumijemo. Ne znamo koliko smo u potrebi. Ne znamo koliko smo očajni bez Boga. Znate da malo dobijemo pobjede, onda želimo pozornicu i početi držati lekcije ljudima o pobjedi u životu. Izgubite 2 kile i odmah počnete govoriti svima kako mogu izgubiti kile. To je prije nego što vratite te 2 kile i još 2 dobijete. Onda to je već druga priča. Zapravo je to zastrašujuća stvar kada malo bolje razmislite. I to je nešto što trebamo moliti svaki dan. Mislim, trebali bi moliti, Bože, pomozi mi da ne budem zavaran.
Možemo li početi moliti? Bože, pomozi mi da ne budem zavaran. I ako postoji bilo koje područje u mom životu gdje sam zavaran, onda mi to otkri. Otkri mi istinu jer ne želim biti prevaren. A posebno ne želim biti zavaran o sebi samome. Pomozi mi da više ne mislim više o sebi nego što trebam. Pomozi mi da ne ponašam se loše prema ljudima, čak i kad znam da sam to učinila. Pomozi mi da ne budem toliko sebična i puna sebe kada oko mene ima ljudi koji su u potrebi, a ja potpuno nesvjesna njihovih potreba jer sam puna sebe. Pomozi mi da ne krivim druge za sve svoje probleme. Pomozi mi da ne sjedim po kući i sažaljevam sebe kad sam sama. Da budemo iskreni, toliko sam blagoslovljena da jedva znam i gdje je kraj. Mogu li vam reći istinu? Budite slobodni i spremni za preuzimanje ovoga što ću vam reći. Nema razloga za ikog u ovoj prostoriji večeras da se ikada samo sažaljeva. Nisam baš dobila pljesak za ovo. Znate zašto? Zato što imate nadu. Možda imate lošu situaciju, ali imate Isusa, imate nadu da postoji rješenje. I mogu reći i za ljude koji gledaju preko TV-a, znam da neki od vas imate loše situacije u vašim životima. Nije da nemam suosjećanja, imam. Ali morala sam ovo naučiti od Boga. Možeš biti jadna ili možeš biti snažna, Joyce. Ne možeš biti oboje, moraš birati. I sve što je bilo loše u mom životu bila je tuđa krivnja. Da Dave to ne bi učinio, bila bi sretna. Kada bi djeca to činila, onda bi bila sretna. Krivnja nije bila moja krivica, nije bila moja krivica. Dok Bog nije odlučio pokazati mi istinu. Pokazao mi je kako je živjeti u kući samoj. I plakala sam 3 dana. Govorim vam istinu. Još uvijek se sjećam tačnog mjesta u kući kada mi je Bog pokazao da Dave nije bio problem. Nego sam to bila ja. Rekao je, ti si manipulativna, ti kontroliraš, teško je s tobom, puna si samo sažaljenja. Da, nisam se dobro osjećala o sebi tog dana. Ali to mi je pomoglo maknuti se s mjesta gdje sam bila tada do sada. Vidite, u tome je stvar. U svom sam djetinjstvu imala test. Kao mlada žena u svojim 20. i 30. imala sam problem, ali nisam ih sredila da bi imala svjedočanstvo. Zanima me hoće li neko ovdje uspjeti kroz probleme i doći do toga da ćete imati veliko svjedočanstvo koje će ohrabriti druge ljude, da je Božja snaga stvarno u njihovim životima i da im je dostupan predivan život. Amen, amen, amen. U zadnje sam vrijeme puno razmišljao o Obadiji 1.3, gdje jednostavno kaže, ponos tvog srca te je zavarao. O, taj smrdljivi ponos. Misli više o sebi nego što jesmo i svaki put kad to činimo, mi automatski gledamo s visoka na druge. Neću te slušati, ne znaš ti koliko ja znam. Zašto ne prestaneš pričati kako bi zapravo rekla šta je? Dajte, shvaćate me, jel tako? Želim vas vidjeti kako se šepurite kada shvatite ovu poantu i onda možemo ići na drugu. Obmana. Vjerojatno jedna od najvećih primjera u Bibliji obmani je u 1. Samuelovoj 15. Kada je Bog pomazao Šaula da bude kralj i on mu je dao upute da mora otići u neprijateljevu zemlju i poubijati sve. Sve ovce, sve volove, sve ljude, sve muškarce, žene, djecu, sve. Rekao je, riješi ih se.
I znam da to zvuči pomalo grubo, ali morate imati na umu da su oni bili poganski narod koji je štovao idole. I u 1. Samuelu 15:9 kaže, Šaul je poštedio Agaga, kralja Amalečana, iako je u potpunosti ubio sve ljude. Stoga nije učinio ono što mu je Bog rekao. On je skoro učinio ono što mu je Bog rekao, ali nije učinio ono što mu je Bog rekao. I djelomična poslušnost je zapravo kao i neposlušnost. Treba mi staviti šlag kako biste pojeli? Rekla sam djelomično. Ok, pročitat ću još jedan stih. Ali poštedio je Agaga i najbolje ovce, volove, krupnu stoku, jaganjce i sve što je bilo dobro. On nije otišao tamo umjesto da se riješi svega kao što mu je Bog rekao, on se riješio sveg smeća i zadržao dobre stvari. I onda, da bi stvar bila još gora, Bog je rekao, požalio sam što sam učinio Šaula kraljem jer me ne sluša. I sada je prorok Samuel otišao ka Šaulu i rekao, Šaule, što si to učinio? A Šaul je odgovorio, slušajte, neka si blagoslovljen od Gospoda. Izvršio sam ono što mi je Gospod zapovjedio. I znate što? Mislim da je on na neki način i mislio da je. On je samo napravio kompromis i mislio da može biti djelomično poslušan Bogu ili da bi mogao služiti Bogu malo nedjeljom ujutro, ostatak tjedna raditi što želi. Pa samo ću poslušati Joyce Meyer svako jutro. Sve će riješiti, to je moje vrijeme s Bogom. I ja i Joyce. Znate što? Stvarno mi je drago što me slušate, ali ako ćete birati između mene i Boga, onda izaberite Boga, može? Jer ne želim da me uvalite u nevolje. Tako da imam potrebu reći vam da stavite Boga na prvo mjesto. Amen. Ne postoji ni žena ni muškarac na ovome svijetu koji mogu zauzeti mjesto koji pripada Bogu. Dobro je učiti i rasti, ali onda uzmite to što ste naučili i dođite pred Boga i tražite da vam pomogne da to djeluje u vašem životu. I, učinio sam ono što mi je Bog rekao, to je druga priča. Nemam sada vremena za to, ali na kraju znate što je bilo? Gdje je bio problem? Ljudi su se umorili od čekanja. I Biblija kaže da je on učinio što je učinio jer se bojao ljudi. Nije htio izgubiti ljude, tako da je ugrozio svoj odnos s Bogom kako bi zadržao ljude sretnima. I ovdje sigurno ima nekoga koji je bio pozvan na zabavu gdje ste znali da će biti droge ili mnogo loših stvari i znali ste da ne trebate ići, ali niste htjeli da se vaši prijatelji naljute na vas, pa ste pomislili, pa dobro, samo ću otići, ali neću sudjelovati u tome, ili bilo što, neću ovo, neću ono. I onda završite u velikom neredu. Ok, uzet ću nešto drugo. Znate, nevjerojatno je što sve činimo kako ne bi izgubili ljude. Moramo se držati za te ljude. I većinu vremena to su ljudi koji truju naše živote, koje zapravo nije briga za nas. I kada dođe do nagurivanja, on će biti prvi na vanjskim vratima. Mi ugrozimo naš odnos s Bogom samo kako bi zadržali te ljude. Morate se suprotstaviti stvarima i reći, Bog će biti prvi u mom životu i nadam se da će ti se to svidjeti. Ako ne, Bog i mi ćemo dalje biti prvi jer mogu bez tebe, ali ne mogu bez Boga. Amen. Neka vas istina oslobodi. Treća stvar o kojoj želim s vama razgovarati večeras. Prva stvar je bila da stavite Boga na prvo mjesto i ostavite ga tamo. Druga stvar je bila da budete iskreni sa sobom o sebi. Jel' tako? Znate.
Znati zapravo što znači izreka u Kristu. Što to znači? Što znači biti u Kristu? Kada ste nanovo rođeni, doslovno ste izvađeni iz grijeha i stavljeni ovdje u drugu posudu zvanu Krist. Tako da više niste identificirani kao prljavi, truli grešnik. To više nije vaš identitet, to više niste vi. Možda i dalje budete griješili, ali to više niste vi. Sada imate novu prirodu, ako ste u Kristu, novo ste stvorenje. Vi dobijete novu prirodu iznutra, vaša duša je još uvijek jednaka, vaše tijelo i dalje jednako. Postoje stvari na vama koje se trebaju raditi, ali vaša jezgra sada je sveta, zrela i dobra. I Bog vas sada vidi u potpuno drugom svjetlu. Sada vas vidi u Kristu. Ali vi se morate početi gledati na takav način. Pogledamo u Rimljane 5.15. Ali Božji besplatan dar, Božji besplatan dar nije ništa u usporedbi grijehom. Njegova je milost veća od veličine palog čovjeka. Jer ako su mnogi umrli zbog pada jednog čovjeka njegovim prijestupom, još je veća Božja milost i besplatni dar koji dolazi kroz nezaslužnu milost Isusa Krista, koja se izljeva na mnoge. 16. stih. I besplatni dar nije kao grijeh jednog čovjeka, jer kao što je jedan čovjekov grijeh donio osudu, slobodan dar, stih 17, jer smrt je vladala nad svim ljudima zato što je jedan čovjek zgriješio, ali mnogo je više onih koji prime Božju izobilnu milost i besplatni dar, pravednost. Nezaslužena naklonost, besplatni dar spasenja, besplatna Božja naklonost. Besplatno nam je oprostio sve naše grijehe. Više smo uzbuđeni kada dobijemo besplatnu knjigu na sastancima nego što smo kada smo primili besplatan dar pravednosti u Isusu Kristu. Jesam vas, jel da? Nevjerojatno je kako se ponašamo kada dobijemo neki besplatni dar. A ipak, dajte da vam kažem nešto, pretrpani ste iznutra. Vi ste pretrpani. Imate Boga u sebi, Oca, Sina i Svetoga Duha. Svi su darovi Duha u vama. Opravdani ste i posvećeni i izmireni s Bogom kroz krv Isusa Krista. Ali nemoguće je položiti test kroz gunđanje do svjedočanstva dok stvarno ne naučite tko ste u Kristu i da ono tko ste je potpuno drugačije od onoga što radite. Provoditi kvalitetno vrijeme s Bogom je jedna od najvažnijih stvari koje trebamo obavljati. Zapravo, što se više fokusiramo na Boga, naše okolnosti će imati manjeg utjecaja na nas. Dajte da to ponovim. Što se više fokusiramo na Boga, naše okolnosti manje utječu na nas.